Ljubav prema začetom ljudskom životu ujedinjuje različite religije u borbi za život. Djeca kao budućnost Hrvatske obogaćuju međureligijski dijalog posebnom dimenzijom. Zaštita djece i pomoć majkama duhovni su i moralni zahtjevi. Već nam je duga želja pokrenuti našu udrugu Hrvatska za život u smjeru međureligijskog dijaloga. Dosta smo djelovali kao inicijativa i uvijek ćemo i djelovati kao ekumenska molitvena inicijativa 40 dana za život, ali ovo je jedan korak naprijed jer smo htjeli otvoriti raspravu o problemu pobačaja i sa židovskom zajednicom i sa islamskom zajednicom. Ljudski život od začeća mora biti cijenjen, jasan je stav Katoličke crkve. Uz vjersku nezaobilazne su i psihološka, biološka, pravna perspektiva. Sve naglašavaju važnost zaštite života. Ono što Katolička crkva naučava, a čiji sam ja svećenik, naravno, jest da život treba poštivati od njegovog početka, odnosno od njegova začetka. To je temeljna misa i to je ono što Katolička crkva propovijeda u svim svojim djelovanjima, kako u govoru o ljudskom životu, djelovanju i spasenju, tako naravno i ovim prvim fazama ljudskog života, gdje želimo zaštititi ljudska bića prije, naravno, dolaska na svijet. Glede islamskog učenja, ljudi također nisu plod evolucije, nego stvorenja preuzvišenoga Boga. Povezane su zaštita života i bogobojaznost, svijest o Bogu. Život je dar Boži i svi oni koji mogu utjecati na to su pozvani, dužni taj život zaštititi. Znači, ono što je možda danas, ako živimo u liberalnom svijetu, ona je dozvoljeno da same žene mogu na neki način ugroziti taj plod. Pozivamo ovom prilikom one koji vrše abortus, a to su prije svega naši ljekari, naši doktori, da razmisle da na taj način, pod navodnicima, ja znam da je to gruba riječ, ali postoje ubojice. Alarmantni podaci o broju abortusa, uznemiravajuća demografska slika, zahtijevaju hitne reakcije. Život je dar od Boga i iz te perspektive zapravo proizilazi i duhovna, a onda i svaka druga aktivnost povezana sa kršćanskim djelovanjem. Zaštita života od njegovog začeća do smrti je zapravo imperativ koji vode sve kršćane i u tom smislu je to nešto što je naprosto potrebno poticati i očuvati koliko god je to moguće. U borbi za život svi su pozvani biti dio prvog hoda za život na razini cijele Hrvatske i izvan nje, može se reći. U organizaciji sudjeluju različite udruge i inicijative pojedinci. U nadolazeću subotu 21. svibnja svi zajedno okupit će se u Zagrebu na Trgu kralja Tomislava u 10 sati. Simbolično će hodati za život do Jelačićeva trga i biti glas onih koji glas nemaju. Za život.